Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobro večer. Sindikalni čelnik Branimir Mihalinec pozivom predsjednici Miroslavu Škori da se očituje oko zaostalih učiteljskih plaća razljutio je dio nastavnika. Negoduju i poručuju kako ne žele da se njihova borba politizira. Reagirali su i ostali sindikati. Poziv predsjednici Miroslavu Škori da objave svima njihov stav o zaostajanju plaća učitelja. Razljutio je dio učitelja, ne žele politiku blizu sebe. Niti bi se naš štrajk trebao instrumentalizirati kako bi predsjedničke kandidate skupljali bodove i podršku. A nije im jasno ni. Prozivanje određenih kandidata, mislim predsjedničkih kandidata je 16. Ako se tražilo izjašnjavanje predsjedničkih kandidata, zašto se tražilo samo dvoje? Mihalinec danas tvrdi. Uobičajena je praksa svih interesnih skupina, a poglavito sindikata, da prije svakih izbora traže mišljenje od onih koji imaju izgleda sudjelovati ozbiljno u toj trci. Predsjednica je podržala zahtjeve učitelja, a Škoro najavio i sastanak s predstavnicima sindikata. Upitano sastanku, Mihalinec kaže. Želio je čuti više informacije, mi njemu to možemo poslati mailom, ne trebamo imati sastanak. Iz sindikata učitelja poručuju. Niti jedan sindikat u obrazovanju neće ići na sastanke s niti jednom političkom strankom. Nas to ne zanima. Neka obećaju, neka rade što god hoće. Za sindikat preporod poziv je nesmotren potez. Ovo je, nažalost, jedan primjer eklatantnog političkog svrstavanja. Ministrica apelira. Da se izađe iz tih različitih interesnih rovova, da se izađe iz stranačkih rovova i zapravo da se shvati da do kompromisa ovdje mora doći. Pitali smo i građane što misle o štrajku. Mislim da taj štrajk predugo traje. Mislim da je obrazovanje trenutno najvažnije u našoj državi i oni koji ga provode trebaju imati veće koeficijente. Štrajk podržavam, samo nažalost djeca pate, škola treba ići dalje. Učitelji ustrajni žele veće koeficijente, smeta im nepravda. Cijela situacija sa nama svima koji radimo u prosvjeti takva da nas svi komentiraju, neradnici smo i ne znam što sve ne, boli me to. U ponedjeljak je sastanak vlade i sindikata oko osnovice zaposlenih u javnim službama. Sindikati će zahtijevati pregovore o koeficijentima. Štrajk se nastavlja. U ponedjeljak nastave neće biti u Primorsko-goranskoj, Međimurskoj i Sisačko-moslovačkoj županiji.